svima, sam Darko, vi gledate novu epizodu na kanalu Dum Dum. Danas vam predstavljamo jedan e, dosta redak e, pištolj, mogu da kažem, na našem tržištu. Luger model za mornaricu ili ti poznati svima kao Luger Navy. Slobodno mogu da kažem najčuveniji pištolj na svetu. Luger, poznati još kao Parabellum na našim pros prostorima, je generalna konstrukcija Huga Borharta i Georga Lugera. Vi znate znate ovom pištolju, gledali ste, ja se nadam, epizodu sa originalnim P08, sa onim sa dužinom cevi od 10 cm, ali u svakom slučaju, ko nije gledao, malog podsjećenja. E, taj konstruisan je još 1898. godine, da bi ušao u upotrebu 1908. Kod Reichswehra, to jest Nemačke vojske. Po godini ulaska u upotrebu nosi naziv P08. To je elegantan pištolj veoma prepoznatljivog dizajna koji je služio Nemce u oba svjetska rata. Rađen je na početku u kalibru 7.65 Luger, odnosno 7.65 puta 21, da bi nakon e, patentiranja metka 9 mm para najviše bio izrađen u tom kalibru. Postoji jedan jedini primjerak na svetu sačuvan, postojala su dva, jedan je izgubljen, jedan je sačuvan u kalibru .45 ACP iz 1907. godine koji je napravljen za testiranje od strane američke vojske. Proizvodnje je prekinuta 1943. godina. Proizvodio ga je Deutsche Waffen und Munition Fabrik, DMV, to jest DVM, Mauser, Erfrutski Arsenal, Simpson, Krigov, Spandau, a van Nemačke samo Waffenfabrik Bern iz Švajcarske i Viker Zamštong iz Engleske. Doduše oni su sklapali samo lugere. Već smo vam predstavili klasičan luger, kao što znate, a danas vam predstavljamo luger Navy. Tačnije, mornarički model koji je usvojen pre P08 usvojen je 1904. godine i nosio je naziv pistole P04, odnosno pistole 04. Naravno, taj originalni je imao, to jest, taj koji je usvojen 1904. godine, imao one grip safety, odnosno dodatnu sigurnost. Ovo je model e, nastao malo kasnije kako se i usavršavao e, dizajn samog Luger. U svakom slučaju jeste mornarički model što se najviše prepozne po nišanu i po dugoj cevi od 150 mm. U svakom slučaju prilika, ovo je ređaj od od klasični, klasičnih klasičnih lugera imate ko kusih pasa na tržištu Srbije. Doduše ovog ne toliko. Hajmo da vidimo kakav je ovo mornarički luger. Da vidimo, došlo je vreme naravno u videu za to, da vidimo preciznost ovog mornaričkog lugera sa ovom cevčugom od 150 mm, odnosno 15 cm. Ima man, Neko pre sadašnjeg vlasnika je polomio, samo ako možete vidite zadnji nišan. Ali naš sam načina da jednostavno prednji nišan priljubim ovde, ako možete da vidite, uz ovaj uh, levi deo zadnjeg nišana. Šta je tu je, šta da radimo, ne možemo da propustim priliku da snimimo mornarički luger, samo zato što nema nišan. Uh, Biće drugog nišana, vlasnik mi je rekao, ali kada, ne možemo da znamo. Ajmo da vidimo mi ovako šta možemo da uradimo. Što se tiče preciznosti, PPU FMJ 124g na 8 grama zrna. Dajemo ovako, pa da probamo. Ima neki zastoj. Klasičen stoop pipe, ne vem zakaj. Evo, v ovaj nišen mi je malo. Uf, res je eno, vsu da pometimo dabde. Uh, a sada probamo drugi metod, da jednostavno, nema veze u koju stranu da vuče, da ga skroz priljubim do zadnji nišan, to je do onaj deo levog nišana, da ga skroz priljubim, pa da provamo onda. Cev nije u lošem stanju, nije naravno, ni u sjajenom. Ovaj, uh, iz polja ćete vidjeti malo kasnije na stolu, da je iz polja, u, uh, da je ovaj pištolj baš, baš ono, nije održavan. Ove, ali cev nije u lošem stanju, trebalo bi da pravi dobru grupu, međutim ovaj zadnji nišan baš mi je, baš mi je nezgodan, zato što ga pola nema. Ajmo da probamo preljubljivanjem zadnjeg nišana, do, to je prednjeg nišana do ovaj levi deo zadnje koji je i ostao, pa da probamo tako. Imamo neki zastoj. Kidaš mu je odličan. Ajmo da imamo grupu pogodaka. Funkcioniše nekako. Prvi me iznenadio, nisam baš dovoljno priljubio. Za ostala četiri sam baš bukvalno, kako je ovo zadnji nišan, prednji nišan je bukvalno, ne imalo nikakvog razmaka, bukvalno priljubljen do zadnjeg. Nažalost, šta da radimo, ali pogledajte ovo ovdje. 1, 2, 3, 4, tu i ovdje 1, peti. Ovo ovde gore grupa je neverovatna, 21, 23 mm. Sa ovom dole velika, nažalost 63, 63 mm i 23 mm kada sam baš ono preljubio i tako pucao. Nažalost precizan je pištolj. Veoma, ja nisam sredao sada ni jedan Luger koji je neprecizan ma u kakvom god stanju cev bila. Ne znam kako su švabe to radile ali Ali u svakom slučaju ne možemo da imamo nepratične daljine. Jednostavno ne mogu da pohvatam gdje to moram da držim, jer pola zadnjeg nišana fali. U svakom slučaju nije to toliko sad ni bitno. Bitno je da uh, uživamo uz ovog mornaričkog lugina. Ajmo dalje. Vidite kakva lepa ceva. Imamo tu joj jedan običan model, kasnije malo da ih uporedimo. Penula 8. Zdajmo uh, prvo koje su dimenzije ovog lugira nevi. Evo kako on izgleda. Se nadam da dobro vidite. Njegova kompletna dužina je 272 mm. Dužina cevi je 150 mm, dok je težina 950 grama, znači skoro kilogram, što dodaje težinu zbog ove, zbog ove cevi. Kapacitet okvira je ostao isti, 8 metaka u kalibru 9 mm, kao i kod običnog lugera. Evo ovako možete da pogledate jedan pored drugog. Znači vidite da su razlike samo u dužini cevi. Znači, bukvalno se ništa ne razlikuje između ova dva, između penulosa i mornaričkog lugera, osim dužine cevi i zadnjeg nišana. E, Ovdje zadnjeg nišana nema, nažalost, kao što ste vidjeli na preciznosti. E, pokidan je ceo ovaj deo, a bio je zadnji nišan koji je bio podešavajuć e, od e, e, bio je podešavić na 100 i na 200 metara, čini mi se. Nemojte me držite za reč. Nisam to proverio podatak. To je prva sigurno, ali druga 200 ili 250, nisam sigurno. Mislim da je 100 i 200 metara. Imalo je ovdje dugme sa strane koje pritisnete i pomerite nišan između ta dva podoka. Nažalost, neko je to ili mu je ispao pištolj, nije sadašnji vlasnik prethodni, verovatno, ili je na silu pokušavao to da pomeri i jednostavno polomio je bukvalno celu polovinu zadnjih nišana. Tako da vidjeli ste na preciznosti, sada nemamo nazad mušicu kao što imamo lepu na ovom. I nisu mogli da gađemo nešto mnogo precizno, već jednostavno u jednu tačku kada sam priljubio na drugom, trećem, četvrtom i petom metku, bila je grupa 23 mm. Nisam sreo neprecizan lugir. Do sada pucao sam iz mnogo lugera u životu. Nijedan nije bio neprecizan u kakvom god stanju bila cev. Da li je to bila ovolika grupa ili ovolika grupa, nebitno je, to je precizno. U svakom slučaju, kao što možete vidjeti, ovaj je s u dosta lošem stanju. Ja kažemo lošem. Ovo je onako kao što ja volim da bude. Volim da bude originalno. Ništa nije nikad pipano na njemu, ništa nije dirano, ništa nije rađeno. Isti je ovaj, ovaj od istog vlasnika, samo što on isto nije rađen ništa, ali je znatno bolje očuvan. Očuvan je poprilično dobro. Uh, dok ovaj, recimo, kao što možete vidite da li su ga ljudi pipali rukama, pa je to poslije zaređalo, uh, ima čak, evo ovdje na cevi, baš duboke, ako možete da vidite. Ako fokusira, ako ja se nadam da vidite, baš duboke, uh, da kažem, udubljenja, duboka udubljenja uh, zbog rđe koje je godinama, godinama nagrizala ove pištolj. Ali u svakom slučaju, cev nije u lošem stanju zaista CEF nije u lošem stanju. Eh, okidanje na ovom modelu je, to jest, na ovom primjerku je neverovatno. Kasnije ćemo da izmerimo. I on je ceo u broju, o, kao i ovaj. Sam sem naravno okvira, to je skoro pa i nemoguće naći. Ko nađe tako nešto, mnogo košta. Eh, ali je u broju. Tu je naravno sve poznato kod Lugira, imamo utvrđivač okvira. Okvir neće sam da ispadne iz nekog razloga, ali ga povučete vi, zato i služe ovi ovdje dole na samom okviru. Imate naravno kočnicu gdje piše uh, ukočeno, valja to ko piše Na prethodnom epizodi sa Lugerima su me uh, kritikovali što sam loše to pročitao, sad neću da ga čitam. Jednostavno, ovo je položaj ukočeno, kad vidite crveno to je otkočeno i vidite ovdje kad je ukočeno iskoči ova uh, polugica i to je to. Naravno, tu je kolenasti zatvarač, ono po čemu je Luger i naj, najpoznatiji. E, Okidanje, fino. Za Luger, fino. I ono što ja volim da radim, kada je zatvarač na posljednjem opaljenom metku, zatvarač ostane u zadnjem položaju, kada ubacite nov okvir, jednostavno ga samo ošamarite i možete da pucate dalje. E, zaista, zaista, Zanimljivo to rješenje koje svima vama vrlo dobro poznato je zatvarač, ali on ima svoje neke mane, baš zbog tih sitnih tolerancija nije dozvoljava. Ljudi kažu ima neki testova gdje on izdržava blato, bla, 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 bla. Pa jeste, kad je ovako zatvoren, vi stavite blato na prvom metku, ono trese svo to blato. Ali ne do bog da je prašinili blato prilikom pucanja pa da vam uđe negde, to je to, završili ste sa lugerom jer zaista je napravljen ultra precizno i ne, ne, ne trpi... Nikakvu prašinu, tolerancije su vrlo, vrlo, vrlo male. To je čudo nemačkog inženjeringa i tako da kažem u to vrijeme. Zaista fantastičan princip. Kao što možete vidjeti ovdje, piše DVM, znači napravljeno je Deutsche Waffen-Munition-Fabrik. Waffen nije ratna proizvodnja, nije u šiframa. Ovo je napravljeno pre drugog svjetskog rata, naravno, ali od ostalih oznaka, zbog ovog silnog oštećenja, ja, nažalost, ništa ne mogu da vidim. Ima nekog žiga ovdje, šta je ovo, ne mogu da provalim. Ali je u broju, 75, 75, na samoj košnici 75, 75 ovdje. Zaista, zaista je u broju. Ima i u ovakvom stanju ove luger, pogotovo što je mornarički, ima veliku vrednost. Jer jednostavno nema ovih sa ovom dužinom cevi kod nas na tržištu previše. Uh, korice su naravno drvene. Uh, ja mislim da ništa nisam zaboravio. Ako jesam, vidit ćete naravno rasklapanje. Ako jesam, vi napišite u komentarima. E da vidimo kako se rasklapa za čišćenje i zadržavanje. Vi ste vidjeli, znate kako se rasklapa luger. E, Provjerimo dalje oružje prazno, oružje prazno. Pomerimo malo cev nazad, znači pošto cev ide nazad, pomerimo malo cev nazad i ovu polugu, ja se nam, da vidite, ovu polugu spustimo na dole. E, ovako. Skinemo ovu pločicu i jednostavno svučemo e, cev, zatvarač, po modernom navlaku sa rama. Evo kako izgleda, unutra je u dobrom stanju, zaista je u dobrom stanju unutrašnji mehanizam, ali nažalost, s polja vidjeli ste kako to sve izgleda. Zatim izguramo ovaj ovdje deo da bi mogli da izvučemo zatvarač, izvučemo zatvarač, i sada naravno ovdje možemo da očrafimo, da skinemo i udarnu iglu i tako dalje i tako dalje, ali to ne želimo da radimo jer nema potrebe. Ovo je sasvim dovoljno za neko osnovno čišćenje i održavanje. Kažem cev, ja se nadam ako možete da vidite, cev nije u nekom ultra... Samo moment. ako hoće da fokusira ovaj ovdje. Cev nije u nešto ekstra stanju, ali nije ni previše loša. Se nadam da vidite. To. Ali nije ni previše loša. Šta da šta vam kažem, ovo što kažem zvoni kao, samo monet. neće, čekaj, <gled> kao e, muzička viljuška. U svakom slučaju, e, kada ste sve to očistili, podmazali, sve vratili na svoje mjesto, naravno tu izvlakač koji služi isto i, i, kao i indikator da imate metku u cevi, jednostavno vratimo sve na svoje šine, sve kako je i bilo. Vratimo. Ovaj pin na svoje mjesto. Moment. Da poravnamo to perfektno. Vratimo na svoje mjesto. I naravno, ono što je zanimljivo kod lugera, kada recimo sada ubacite metak u cev i zatvorite zatvarač. Vidite ovde, pritisnete ovo i dolazi do opaljenja. Znači ovako, rastavljen, može da opali, opali metak. Opali to Eto, opet stavimo unutra metak i jednostavno osuduša ovo je velika cev u džep i onda imate, imate jedan metak koji čuvate u ratu za sebe. Ne do boga. E, vraćamo na svoje šine. Moramo ovako da bi ovaj ovde opruga ova da pređe preko. Samo moment. Moramo ovako. I kada pređe preko, ona upada ovde. Evo tu. Se nadam da ste vidjeli. Upada tu i jednostavno vratimo ovu pločicu na svoje mjesto. Opet malo cev nazad, pomerimo polugu, i pištolj je spreman za dalju upotrebu ili odlaganje. A ajmo da provjerimo silinu okidanja. Uporedit ćemo između ova dva pištolja. Ovo ima e, veoma veliku silinu okidanja, ovo je malu. Sada ćemo da vidimo. Grami kilogrami. To je malo. 2,5 <laughs> kilograma. Nalazio sam na lugere koji poprilično imaju veliku silu okidanja. A ajmo da probamo ovaj. Ovaj poprilično silu okidanja ima. Četiri kg. pet grama. Zaista. <laughs> Previše. Uh, ali u svakom slučaju pucaj sa njim, nije nikakav problem. Dok ovaj, uh, ta silina okidanja jeste ona uh, možda Jeste velika, ali jednostavno je okidač tako, što kažu amerikanci kris. pogledajte ovo, ja ga ovdje ga nisam ni osjetio. Nema kola, nema ničega. Samo vučite polako nazad dok ne bude škljoc. A ima i ono reset, mada je to nebitno da kod lugera. Evo ga ovdje. Boga mi velik reset. Nije ovo takvičarski pištolj. Naravno, who gives a fuck. evo nakon današnjeg druženja sa mornaričkim lugerom <laughs> Još jednom pogledajte kako on, kako ovaj luger lepo izgleda s ovom dugom cevi. Zaista, zaista predivan komad oružja. E, šta mogu da vam kažem u njemu? Vidjeli ste, sam imali smo samo jedan zastoj čini mi se ili dva. I to na preciznom pucanju. Zbog čega ne znam. Na onom brzom na početku kad smo ispalili oko 200 metaka. Sve ukupno 200 metaka danas. Nije imao nikakve zastoje. To je imao ne znam iz kog razloga. E, u svakom slučaju i bez ovog zadnjeg nišana bio je poprilično precizan. Nažalost, nismo mogli idemo neprilične daljine jer ne znam kako će i gdje da nosi, kako ovo da priljubljujem. Jedva smo radili preciznost. Veoma je precizan, kao i svaki luger što je bio precizan, a ovi mornarički lugeri su se dosta koristili i na takmičenju u preciznom gađanju pre puno, puno godina, naravno. Jednostavno, prepoznatljiv dizajn kao što je Glock za moderne pištolje, tako je Luger za stara oružja. Ovaj ugao rukohvata za jednoručno pucanje je nevjerojatno udoban. Vaša ruka jednostavno je pištolj produžetak. Pištolj je produžetak vaše ruke. Ugao rukohvata je nevjerovatan. Čak možete da koristite i moderan hvat prilikom pucanja kod ovog pištolja, pogotovo za mene levo rukog strelca kao što možete da vidite. Ovaj prst mi tačno upadne tu gde treba i bez samo moram malo da pomerim ovaj palac od kolena s tog zatvarača ovde da bi, mogli da, da bi mogao da pucam. Tako da meni ovo mnogo bolje leši kao levorukom strelcu nego desnoruki koji nema do duše gde ovde da stavi e, palac. Šalu na stranu, ovo su nevrovatni pištolji sa nevrovatnom istorijom, nevrovatno precizno urađeni. E, glupo je pričati uopšte da li vredi e, posjedati ovako nešto svaki lugir u bilo kakvom stanju vredi posjedati čisto zbog njegovog istorijskog značaja i što generalne istorije i što u istoriji e, oružarstva. Jednostavno, e, ovaj kolena i zatvarač više nikada nije ponovljen, niko više nije koristio to, samo je luger ostao takav i ovo ležanje u ruci, to je neverovatno. Ja ne znam cenu e, lugera ovog Navy modela trenutno na tržištu, jer nema ni jedan na oglasima klasični lugire, ljudi su poludeli sa cenama. Traže neke nerealne cene, hiljadu, hiljadu i po, dve hiljade za neke lugire, to je zaista preterano. Neka realna cena, ima ih puno, jednostavno ih ljudi ne prodaju, ima ih puno na tržištu, neka realna cena za polovni lugir bila bi negdje oko 600-700 evra plafon i to da bude u odličnom, odličnom stanju. E, opet kažem, glupo je pričati da li vredi ovo posjedati, svakako, svakako da da. Ovo je bila još jedna epizoda na kanalu Dum Dum. Ukoliko volite gledate naše videe, možete nas podržiti preko Paypala i Patreona nočno, linkovi su u opisu ovog videa, kako bi nastali da snimamo da vam donosimo zanimljive komade oružja. Prijavite se naš kanal na YouTube, podijelite video na društvenim mrežima sa svojim prijateljima, a mi se nekim novim zanimljivim oružjem vidimo sljedeći put.